Osjeti dvostruku moć vitamina C 24 sata. Garnier serumi za dan i noć, dnevni za blistavu kožu, smanjuje tamne mrlje za 43% i novi noćni serum s 10% čistog vitamina C. Probudi se s blistavijom kožom već sljedećeg jutra. Osjeti dvostruku moć posvjetljivanja uz Garnier Vitamin C Duo za blistavu kožu. Garnier, prirodno.